pozdrav iz tvrtke Ledo i restorana Panorama s najljepšim pogledom na grad Karlovac. Utorak je i danas pripremamo jednu finu salatu. Salata s piletinom i carskom mješavinom. Za ovo jelo nam je potrebno Ledo carska mješavina. Vrijeme pripreme 4 do 6 minuta. Sastoji se od mrkve, cvjetače i brokole. Zatim nam je potrebna jedna paprika, limunov sok, maslinovo ulje, feta sir i pileći filet. Ulje, zaprženje piletine, sol i papar. Grijemo ulje u tavi. Pileći filet posolimo. I pržimo ga na laganoj vatri. Carsku mješavinu sam prethodno skuhao. Stavit ćemo ju u zdjelu u kojoj ćemo pripremiti salatu. Vodio sam brigu o tome da ju ne prekuhamo. Papriku ću narezati na rezance i poslužiti ju uz povrće. Ovo je jedna lagana salata koju možete poslužiti kao predjelo, međuobrok ili laganu večeru. Piletina nam se prži. Okrenemo ju. Nacijedimo limunov sok po našem povrću. Dodamo sol. Papar. Maslinovog ulja. I sve zajedno lagano izmiješamo. Jednu lijepu šarenu mješavinu povrća. Sada pričekamo da nam se piletina ispeče. Ledo carsku mješavinu možemo još koristiti kao prilog jelima. Kuhana na pari je najbolja, možete ju kuhati lagano u vodi. Zatim možete ju koristiti za razne rolade od povrća. Možete ju koristiti, na primjer, u sitnjenom pilećem mesu kao dodatak. Jednostavna je za pripremu, ukusna i fina, može se i u juhama servirati. I to je to.
Restoran Panorama vam nudi razne delicije, od piletine, puretine, laganih vrsta mesa, bifteka, ramsteka, raznih ribljih specijaliteta. Dođite i kušajte. Piletina nam se ispekla. Narežemo ju na kocke. I umiješamo ju u naše povrće. Salata nam je spremna za serviranje. Pripremili smo tanjur sa dekoracijom. Sve još malo pokapamo maslinovim uljem. Posipamo sitno sjeckanim peršinom. I dodamo mrvljeni feta sir. I naše današnje jelo je spremno. Salata sa carskom mješavinom i piletinom. Dobar tek vam želi Tvrtka Ledo i restoran Panorama.